u židovskom sirotištu u Pragu. Njeni junaci, Anica i Jožica, siromašna su djeca koja pokušavaju prikupiti novac kako bi kupili mlijeko za svoju bolesnu majku. U tome ih sprečava Brundibar, naizgled veseo i šareni ulični zabavljač, koji je zapravo utjelovljenje zla koje u tom trenutku hara Europom. Većina djece i osoblja iz sirotišta također je odvedena u logor. Šmrkavi mali odrpanci, za vašu pjesmu nisu ni žganci!